Zbog pandemije izazvane koronavirusom, mnoga putovanja su otkazana, a razne turističke destinacije zatvorene. Kako piše novinarka Euronewsa, koji su putopisi specijalnost, nakon završetka pandemije ljudi će putovati na drugačiji način. Ona vjeruje da će se putničke navike ljudi znatno promijeniti i da će biti sve manje pasivnih putovanja, a putnici će većinu vremena provoditi u blizini hotela. Korona će imati negativne učinke na ljude zaposlene u turizmu, ali novinarka vjeruje da će se u periodu nakon pandemije ljudi ujediniti i pomagati jedni drugima i da će turisti pomoći turističkim radnicima putem projekata i lokalnih inicijativa. Ona još dodaje da će skočiti trend putovanja u kojima će se aktivno istraživati okolina, učiti nove vještine i povezivati se sa lokalnom zajednicom. To će se postići putovanjem u mirna mjesta u prirodi gdje će ljudi stvoriti kontakt sa prirodom. Kako ona zaključuje, stare navike iz perioda pandemije kao što su redovno pranje ruku, briga o higijeni, dezinfekcija i tako dalje ostaće i u periodu poslije pandemije, pa će turističke agencije imati najveći stepen higijene i opreza.